Pozdrav svima, moje ime je Branimira. Bok, ja sam Karla. Bok, ja sam Valentina. I mi smo ovdje kako bi vam predstavili projekt Klub za zapošljavanje mladih Karlovačke županije. Ako si mlada osoba u dobi od 15 do 29 godina, ovim putem te pozivamo da se prijaviš i da se pridružiš. U čemu to točno, više će reći Karla. Pa Klub za zapošljavanje mladih, tamo zapravo ćemo provoditi besplatne radionice u sklopu neformalnog obrazovanja, gdje ćemo učiti kako napisati životopis, što je zapravo motivacijsko pismo, a što je zamolba i na koji način se što kvalitetnije predstaviti budućim potencijalnim poslodavcima. Osim toga, brusit ćemo i vaše osobne vještine i kompetencije. Prije svega ćemo poraditi na vašim vještinama organiziranja, planiranja i postavljanja osobnih ciljeva, te vještine prezentacija i samopredstavljanja. Svega ovog je vidljivo kako ćemo raditi na povećanju vaše zapošljivosti, kako bi što prije dobili posao. Osim što ćemo puno učiti i raditi na vašim osobnim vještinama, također ćemo vas povezati i sa poslodavcima i to putem online platforme. Online platforma je zapravo mjesto gdje možete staviti vaše životopise preko kojih će poslodavci imati priliku unaći upravo vas. Jer uz vaše životopise nalazit će se njihovi podaci i tamo će objavljivati svoje natječaje za posao koji, tko zna, možda upravo vama odgovaraju i možda to upravo za vas i mjesto na koje ćete se prijaviti i dobiti posao. Drugi način za upoznavanje poslodavaca su upravo ove radionice koje su djevojke malo prije spomenule. Na tim radionicama imat ćemo priliku voditi simulacije razgovora za posao, ali upravo to sa pravim poslodavcima iz cijele Karlovačke županije. Kao što je Valentina rekla, budući da se radi o cijeloj Karlovačkoj županiji, ove radionice se neće provoditi samo u Karlovcu, već i u Dugoresi, Ogulinu, Vojniću i Slunju i putni troškovi za dolazak u ta mjesta su pokriveni. Ovo je poprilično veliki projekt, pa ga ne provodimo sami kao udruga Carpe Diem, već imamo svoje partnere, to su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Hrvatska gospodarska komora, Hrvatska obrtnička komora i grad Karlovac. Ovaj projekt je financiran iz sredstava EU putem Europskog socijalnog fonda. I za kraj, ako nam se želiš pridružiti, poprati nas na našoj online platformi koju možeš naći na adresi jobclub.carpediem.hr te na našim društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu. Eto, dođi i pridruži nam se. Vidimo se. Bog! Bog.